Dobar vam večer, dragi gledatelji. Ja sam Domagoj Novokmet. Ovo je Dnevnik N1. Od četvrtka u podne do petka u podne u Hrvatskoj cijepljene 53.000 građana. Hoćemo li se konačno odlijepiti od europskog dna po pitanju procijepljenosti? Nevolje s cijepivima nisu međutim jedino što muči ministra Beroša. Dijana Zadravec optužuje kolege za kriminal, oni nju za mobing. USKOK istražuje postupke ministarstva, a Beroš poručuje: osobno sam sretan što institucije rade svoj posao. Međutim, predstavnici tih institucija su nas upozorili da je davanje bilo kakvih iskaza dok traje postupanje tajno. A odavanje tajne je kazneno djelo. Prema tome, pitam ja vas kako neki mediji mogu baratati sa informacijama koje dolaze iz takvih institucija, jer je dakle riječ o otkrivanju tajne. Vlada najavljuje zabranu rada nedjeljom. Predsjednik Republike Milanović poručuje, to je predizborna finta. Ljudi rade dok ne crknu i onda nemaju kad ići u trgovinu nego nedjeljom, ne? Još 8 dana do lokalnih izbora, koji će u Rijeci, ali i u mnogim drugim sredinama, čini se biti napetiji nego ikad. Pratimo reakcije riječkih kandidata na veliku anketu N1. Hrvatski izbornik Zlatko Dalić komentirao za N1 odluku Borne Sose da zaigra za njemačku reprezentaciju. Žao mi je, kaže Dalić. Broj zaraženih u Hrvatskoj u padu. U posljednja 24 sata zabilježena su 1342 nova slučaja. Nažalost, i dalje jako mnogo preminulih. Pao je i novi rekord broja utrošenih doza u jednom danu. U 24 sata, zaključeno sa jučerašnjim podnevom, iskorišteno je 53.000 doza. Svaka četvrta osoba, dakle, primila je barem samo jednu dozu. Na Zagrebačkom velesajmu danas se očekuje da će ukupno biti cijepljeno 2.500 osoba. Timovima se pridružio i ministar zdravstva Vili Beroš, koji je ponudio zanimljivo tumačenje činjenica da je Hrvatska i dalje na europskom dnu po procijepljenosti, ali i po utrošenosti raspoloživih cjepiva. Ono što treba reći da naša struka, a to je Hrvatski zavod za javno zdravstvo u suradnji sa svim drugim zavodima za javno zdravstvo, strateški promišlja o trenutku cijepljenja. Dakle, u ovom trenutku još uvijek ne pucamo, kako bi rekli, iz svog oružja. Zašto? Zato jer određene doze, pogotovo onih cjepiva koje imaju docijepljivanje, moramo planirati. S obzirom da neka od tih cjepiva nisu najavljena, mi moramo striktno paziti da omogućimo docijepljivanje drugom dozom tih cjepiva. Odnos Hrvatske prema cijepljenju komentirao je danas u našem programu i znanstvenik Ivan Đikić, koji je kao neprimjeren način komunikacije koja može samo odmoći naveo Capakovu usporedbu cjepiva sa pohanim mesom. Odgovorio mu je Capak, koji je također pokušao i prisnažiti ovoj tezi o strateškom raspoređivanju doza. Dobro je da se angažira i ministar zdravstva, dobro je da se angažira i kolega Capak, međutim, to isto treba biti na određenom stručnom nivou. Gotovo je nemoguće danas čitati u novinama da je AstraZeneca ima istu opasnost kao jedenje pohane svinjetine ili ne znam nija čega. Dakle, takve izjave su toliko neozbiljne i uništavaju ono što je vrijedno, a to je jedna stručna komunikacija sa javnošću, točnim podacima i ozbiljnošću. Da li ljudi koji imaju ozbiljno razmišljanje o sebi i o svom zdravlju, da li će se oni odlučiti cijepiti radi toga što je nešto slično ili manje opasno od jedenja pohanog mesa, nisam siguran. To što je to na naslovnicama ne znači da ima najveći učinak na one koji su nesigurni. Ja očekujem da će sad sljedeću brojku koju ćemo pokazati na ECDC-u da će biti značajno bolje. Neke županije su u tome bolje, neke su lošije, ali u svakom slučaju mi smo, po mojem izračunu, mi smo negdje između 85 i 90% utrošenosti doze. Ja nisam usporedio AstraZeneca sa pohanom svinjetinom.
Ono što sam ja htio reći je da mi dnevno preuzimamo rizike koji su puno veći od cijepljenja AstraZenecom. Svaki dan to radimo. Dakle, svaki dan se vozimo automobilom gdje vam je rizik od toga da doživite prometnu nesreću otprilike 1:10,000. Svaki dan konzumiramo masnu hranu, između ostalog i pohanu svinjetinu koju sam spomenuo, koja vam donosi rizik od hiperkolesterolemije koja dovodi do ateroskleroze i do drugih kardiovaskularnih bolesti, uključujući infarkt miokarda koji je najčešći uzrok smrti. Dakle, sve naše aktivnosti koje provodimo, ne sve, ali većina naših aktivnosti koje provodimo svaki dan vezane su uz određeni rizik. Možda ministar Beroš danas već s nostalgijom gleda i na dane kad se mora obraniti samo od napada onih koji su smatrali da ne vodi dobro borbu protiv epidemije. Jer u međuvremenu na površinu isplivala je serija afera u zdravstvenom sustavu, ali i u samom ministarstvu. Nakon što je predstojnica klinike za tumore u KBC-u Sestre Milosrdnice iznijela ozbiljne optužbe o korupciji na račun iste te bolnice i svojih kolega, koji pak nju optužuju za mobing i odlazak radiologa, oglasio se i ministar zdravstva. Budno prati situaciju. Kažu da ima čvrstu zaštitu, da je bila vaša prijateljica, da ima čvrstu zaštitu premijera, predsjednika vlade. Je li to tako? To je ono što se kaže, što se govori, što se pojavljuje u medijskom prostoru. Ono što kao ministar mogu reći da svaki element koji ukazuje na određenu disfunkcionalnost treba provjeriti. Ona je najavila da će vas tužiti. Jeste li obaviješteni o tome? Aha, to ne znam. Proces je u tijeku, do sada me niko nije kontaktirao. To je u jednom trenutku bila moja jasna poruka svima da želim da se stvari odvijaju legalno u kontekstu zakonitosti. Oči su širom otvorene i Hrvatskoj liječničkoj komori, pogotovo zbog izjava Dijane Zadravec da je manjak specijalista posljedica ukidanja njihovih obaveza prema bolnicama. Ono što držimo neprihvatljivim u svakom slučaju su stavovi i izjave koji zazivaju povratak takozvanih robovlasničkih ugovora za specijalizante i određene optužbe generalne, paušalne na račun liječnika koji rade i javno i privatno, koji rade svom dopunskom radu. No spomenula je Zadravec i imenom i prezimenom neke od svojih kolega. To su ozbiljne optužbe koje su iznešene na račun određenih kolega. Ukoliko bilo ko, pa tako i profesorica Zadravec, ima dokaze za to, treba jasno to prijaviti nadležnim institucijama. I nije to jedini problem za ministra zdravstva. Kako on budno prati situaciju u Zagrebačkoj bolnici, USKOK budno češlja procese javne nabave u njegovom ministarstvu. A odavanje tajne je kazneno djelo. Prema tome pitam ja vas, kako neki mediji mogu baratati sa informacijama koje dolaze iz takvih institucija, jer je dakle riječ o otkrivanju tajne. Znam da s moje aspekta niti je bilo namjere, niti sam u ovih godinu dana sam inicirao neke nove projekte, sve to nastavak nečeg od ranije. Ima ministar garanciju od svojih nadležnih službi da je sve sukladno proceduri i zakonu, tako barem tvrdi. A da se ministru podmeće smatraju i neki građani koje je cijelo jutro cijepio na Velesajmu. Kad ste političar, uvijek imate i neki drugi koji pokušavaju možda nešto napravi da oni dođu do te funkcije. U početcima je bio junak Vili i sada cijelo vrijeme oporba traži njegov opoziv. Čovjek, to su svinjarije. Tako ne misli oporba koja i dalje inzistira na opozivu ministra, a problem vide upravo u sumnjivim javnim nabavama. Dobar dio nabave uopće ne podliježe obavezi provođenja postupka traženja ili prikupljanja ponuda. Imamo prevelik broj takozvanih dopuštenih iznimaka kada se može i bez javne nabave sklopiti određeni ugovor, pa tu onda forma pokriva, odnosno takvo jedno pravilo pokriva čitav niz malverzacija i zlouporaba. Rasprava o opozivu, optužbe Dijane Zadravec, optužbe protiv nje, dugovi veledrogerijama, istrage USKOK-a, a kad će reforme? Mateja Dominiković, N1 Zagreb. Predizborna finta. Tako je predsjednik Republike Zoran Milanović nazvao vladin prijedlog zakona o trgovini kojim bi se zabranio rad nedjeljom, odnosno omogućio rad samo 16 nedjelja u godini. Premijer Plenković negira i odgovara mu da je u kampanji. Vozeći se prema Đakovu, predsjednik je razmišljao kako je vlada zaboravila na jednu temu u kampanji, zabranu rada nedjeljom. I sad mi kaže suradnica da nije. Dakle, neiskreno je to. Finta, uvijek ista predizborna finta. Čija finta? Finta.
Finta vlade? Da. Uoči lokalnih izbora? Da, ne treba im to. To je, opet se ništa neće promijeniti. Predsjednik je u kampanji, odgovara premijer iz Portugala. Neradna nedjelja dio je našeg parlamentarnog programa. Nije ni na koji način povezan sa ovom izbornom kampanjom, jer to ne donose u konačnici lokalna predstavnička tijela, niti izabrani čelnici, nego donosi Hrvatski sabor. Pretpostavljam da i dalje u nekoj kampanji gdje nastoji ove preostale džepove SDP-a na razini gradova, općina i županija učiniti živima, jer Grbin ne postoji. Na podršku SDP-a u Saboru ne treba računati, ali na temi zabrane rada trgovina nedjeljom uz Plenkovića će biti desni dio oporbe. Istodobno podržavaju vladu i osuđuju je. Da bi trebalo osigurati sukladno hrvatskoj tradiciji tu nedjelju kao slobodan dan, to je jasno svima kao dan. E zašto baš sada? Pa zato što su izbori. To je sramota. To je jadno. Mi to podržavamo, s tim da bilo kakva takva tematika mislim da bi trebala biti na stolu nakon 31.5.2021. godine. Na istom su tragu kao i crkva koja godinama traži zatvorene trgovine. Crkva kad zastupa neradnu nedjelju, onda ne misli da će time bolje napuniti svoje crkve, nego ona ponajprije misli na obitelji. Obitelj mora u shopping centre jer rade do iznemoglosti i nedjelja je jedini dan kada mogu, smatra predsjednik. Uvjeren je i da će zakon pasti na Ustavnom sudu. I znamo i što je Ustavni sud o tome već govorio. Dakle, sve znate, sve znamo. I zato ljudi rade dok ne crknu i onda nemaju kad ići u trgovinu nego nedjeljom. Ne? To je toliko neiskrena i neozbiljna tema nakon svih i svaki put pred izbore. I svaki put. Kao Helijeva kometa, ali jednogodišnja. Problem bi mogla biti činjenica da je Ustavni sud 3 puta rušio odluku o neradnoj nedjelji, ali... Što Ustavni sud nikad u nijednoj odluci nije rekao da se uopće ne može zabraniti rad nedjeljom, to je bitno znati. I sad je samo pitanje da li je vlada, odnosno stručne službe i vladini pravnici, da li su oni uspješno i pravilno protumačili tu praksu Ustavnog suda. Što znači da treba naći balans između radničkih prava i ograničavanja poduzetničkih. Ustavni sud o ustavnosti zakona odlučivat će tek nakon što bude usvojen u Saboru. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Sve su nam bliže lokalni izbori, pratimo ih pozorno, tako smo detaljno pratili situaciju u Rijeci. Podsjeća vas na našu veliku anketu koja je objavljena ovaj tjedan. Po njoj sa 23% u prvom krugu vodi Marko Filipović ispred SDP-a, zatim tu su neovisni Štimac sa 16,3%, nakon njega Ostrogović 14,1% i PGS-om Nikola Ivaniš 12,1%. Najizgledniji scenarij za drugi krug, podsjećamo, su Filipović ispred SDP-a protiv Štimca kao neovisnog kandidata. Taj najizgledniji scenarij za drugi krug ujedno je i onaj koji će biti najneizvjesniji. Jučer je održana i velika debata vodećih kandidata ovdje u našem studiju, a danas je Branko Stojanac provjeravao kako se sa rezultatima ove ankete nose kandidati, ne samo ovi vodeći, nego oni koji po njoj nemaju baš previše šanse. Nakon kiše, nevjerojatno, ali uvijek zasja sunce. Subota s nasmiješenim kandidatima. Vedri su čak i oni koji su dobili 1% glasova u našoj anketi, kao Hrvoje Burić, koji dijeli zrnce zdravog razuma. Dakle, to su jedne ankete kojih ja bih rekao lažu. Lažu, mi smo također napravili jednu anketu sa drugom tvrtkom iz Zagreba, gdje su rezultati sasvim drugačiji. Znači, i dalje ste u utrci za gradonačelnika? Dalje sam u utrci za drugi krug. Za drugi krug. To je dobro, to je jako dobro. Pa ja sam i rekao jednom prilikom da će biti iznenađenja na ovim izborima i za toga i dan danas stojim. Razapeli ljudi šatore, podigli štandove. Miletić je bio kratko, nismo ga uspjeli uhvatiti. Glazba na svakom koraku, neki kandidati imaju sluha. Mezzanotte per amar, mezzanotte per sognar fantastica. Evo, vi rastete po našim anketama. To je divno, ja sam jako sretna i zadovoljna da je to se dogodilo, jer je to bilo potpuno očekivano. Vjerojatno da sam bila malo još medijski prisutnija na nekim sučeljavanjima, bilo bi na jednom zavidnom postotku sada. Bez obzira na rezultat, hoćete li ostati u politici? Pa moram vam onako reći iskreno da mi se svidjelo, da, hoću. Da.
Blečić je podsjetimo na 4,3%, a Nebojša Zelić na 4,9%. No njegovo Možemo došlo je na ukupno 7,5%. Postaju faktor. Koliko očekujete vijećnika? Pa najmanje očekujemo da ćemo oformiti klub. To je najmanje što očekujemo, ali nadamo se da će nas ući više od troje. I koja je poanta to Možemo? Može li Možemo zamijeniti stvarno SDP i postati vođa nekog lijevog spektra? Pa naravno da može i zato smo se i okupili, zato smo i krenuli i to nam je cilj. Došao je u pomoć i Bojan Glavašević. Sjećate se, nekoć važni SDP-ovac. Znakovito Bojan Glavašević u crnoj majici. Pa ne, nije. Ja inače se uvijek odjevam jednostavno, jer ne želim da ono kako sam odjeven skreće pozornost sa mojih riječi. Kakvu budućnost SDP-u predviđate? Ne predviđam. Mislim, nisam zainteresiran za SDP, zainteresiran sam za ovu novu zeleno-lijevu koaliciju. SDP, kako si naprave, tako će im biti. A SDP za to vrijeme vraća se iz nabavke živežnih namirnica. Otkud to? S placa? S placa, da. Danas je dan za placu. Nisam bio već 2 tjedna, tako da moram sam danas malo u nabavu. A ima svega. Ima voća, jagoda, banana, naranči. Kako si zadovoljni debatom na kraju? Pa debata je bila korektna. Fair, onako riječka. Jel hoćete reći, onako sterilna, dosadna? Pa neću reći sterilna i dosadna. Mislim da je Rijeka pokazala jednu otvorenost, pa i u toj debati. Korektno smo debatirali. E, al politika je nešto više od korektnosti, zna to i Markov šef. Cijeli stožer mu se okupio. Karakterno je drugačiji od mene, tako da će to sigurno biti jedna novina. Sviđa mi se njegova upornost, njegova smirenost. Karakterno drugačiji od vas, to mu je prednost. Gledajte, teško je govoriti da li je to prednost ili nedostatak. U kontaktu sa medijima to mu je sigurno prednost, ali vjerujem da vi više volite ovi koji nekontrolirano reagiraju. E, da samo znate koga mi sve volimo. Najpristojniji su oni koji se ni ne pojave. Sasvim slučajno, kao HDZ jutros. Ranko Stojanac, N1 Rijeka. I kandidati za zagrebačkog gradonačelnika ili gradonačelnicu danas su bili u akciji, neki fokusirani na svoje potencijalne birače, a neki na protukandidate koji ih možda najviše brinu. Dobro raspoloženje u pokretnom kampu Zvonimira Troskota. Veselim autobusom na 6 kotača kao da žele oživjeti kampanje iz danih vremena prije COVID-a. Kažu daleko najmlađa lista na ovim izborima, što se na licima itekako vidi. Prosjek 35 godina. Više Mosta u Skupštini i više Mosta u Hrvatskoj zapravo znači manje korupcije u Zagrebu. Manje korupcije u Zagrebu pak znači dakle manje cijene komunalija, manji prirezi, više vrtića, više škola, bolje poduzetničke zone, a i na kraju dana Zagreb u kojem je onda ljepše i ljepše živjeti u takvom jednom Zagrebu. Danas u Sesvetama u kampu jedinog kandidata za kojeg niko ne dvoji hoće li ući u drugi krug, spuštaju se na 2 kotača. Što je najveći problem je da nemamo dovoljno biciklističkih magistrala koje su brze, znači prometnice za bicikle, odvojene od drugog prometa, posebice u ovom smjeru istok-zapad. S druge strane, biciklističke staze su isprekidane, one nisu dio jednog sustava i jedne mreže. Između ostalo kaže i to će biti rješavano novim GUP-om za Sesvete. Za to vrijeme u parku Stara Sevica, prigodno na sam rođendan blaženika, Miroslav Škoro vraća se na projekt crkve Alojzija Stepinca, svojedobno zaustavljen prosvjedima nezadovoljnika. Naravno da ćemo učiniti sve što možemo da ispunimo želje svih građana, a većina će odlučiti što će se dogoditi. Ako budu za gradnju crkve, crkva će biti izgrađena. Što drugo je bilo i nametanje nekakve volje, to vrijeme je prošlo. No uz njega je i predstavnica građanske inicijative koja podupire gradnju crkve. U jednom kvartu treba i škola, i vrtić, i tržnica, sve to imamo. I crkva treba. Većina je tu katolika, ali da i nije, da i manjina. Ta manjina i manjine u Hrvatskoj imaju svoja prava.
Znači, mi imamo pravo imati crkvu. Mislim da imamo na to pravo. Znači, nije pitanje referenduma među susjedima? Ne, mislim da to nije u redu. Za takvu stvar referendum. HDZ-ov kandidat ponovno prvo po Tomaševiću i Škori, kojima on ne bi dao da kontroliraju 683 milijuna eura iz Fonda solidarnosti Europske unije. Kulturnu baštinu u našem gradu ne može obnavljati Tomislav Tomašević jer je on prosvjedovao protiv obnove našeg grada te je strašio sve naše sugrađane da se sredstva iz Fonda solidarnosti neće, da tako kažem, povući na vrijeme. Obnavljati kulturnu baštinu ne može niti čelnik domovinskog parkinga, zato što on već dugi niz godina obmanjuje hrvatsku javnost pričom o lažnom domoljublju. Naime, dok sam kao dijete zajedno sa svojom obitelji bio granatiran u opkoljenom Sarajevu, dok su tisuće djece i njihovih obitelji bili granatirani u Lijepoj našoj, on je pjevao pjesme po Americi. Prisnažuje ministrica kulture pred zgradom koje je vlada namijenila za novi hrvatski povijesni muzej. Samo stručni ljudi mogu ispuniti obećanja i realizirati planove koji stoje pred nama. Ovo nije vrijeme za parole, nije vrijeme za populizam, nije vrijeme za olaka obećanja. Filipović ipak osjetno manje udara po VD gradonačelnici. Rano ujutro na Mirogoju novinari pitaju, odvažna i svoja, sugerirali taj slogan odmicanje od Bandića. Sa dubokim pijetetom ja se svaki puta kada dođem ovdje na Mirogoj, prisjetim gradonačelnika i zapalim mu svijeću na grobu. Ja se nikoga ne odričem i ponosna sam na svojih 24 godine aktivnog političkog života u gradu Zagrebu. A što je s primjerenim nadgrobnim spomenikom pokojnom gradonačelniku? Kaže, priprema se ugovor projekta s arhitektom Hržićem, no u konačnici zadnju riječ imat će Bandićeva obitelj. Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Zagreb čeka dakle novog gradonačelnika ili gradonačelnicu, a danas je u međuvremenu obilježio i dan svoga oslobođenja. Ujedno je to i dan pobjede nad fašizmom. Tim povodom danas su brojna izaslanstva položili vijenci, zapalili svijeće ispred obilježja na zagrebačkom Mirogoju. Učinio to i predsjednik Republike Zoran Milanović. Na Mirogoju su danas bila i izaslanstva Saveza antifašističkih boraca, antifašista Hrvatske, SDP-a, grada Zagreba i brojna druga. 8. svibnja 1945. podsjetimo, partizani su oslobodili Zagreb i de facto slomili ustašku NDH. U Hrvatskoj se danas obilježava i dan pobjede nad fašizmom, dan kada je nacistička Njemačka 1945. prihvatila bezuvjetnu kapitulaciju, predala se savezničkim snagama. A Europska unija također obilježava svoj dan ovaj vikend. Dan Europe obilježava se kao sjećanje na potpisivanje ugovora o osnivanju Europske zajednice za ugljen i čelik 9. svibnja 1950. Odluku da se taj datum slavi kao Dan Europe donijelo je Vijeće Europske unije u Milanu 85. Drugu godinu zaredom ovaj dan obilježava se u izazovnim COVID okolnostima. Povodom Dana Europe svi predsjednici zemalja članica Unije uputili su zajedničko pismo građanima u kojem naglašavaju i da je ovo ovogodišnji Dan Europe poseban jer označava i početak konferencije o budućnosti Europe. Iako se Europska unija možda ponekad čini nespremnom za suočavanje sa brojnim izazovima koji su se pojavili u proteklom desetljeću od ekonomske krize pa se do izazova u izgradnji pravednijeg i poštenijeg migracijskog sustava, a tu je i pandemija, svjesni smo da bi svakome od nas bilo puno teže da smo sami, poručili su predsjednici. Potrebna nam je snažna i učinkovita Europska unija. Europska unija koja će biti svjetski predvodnik u prijelazu na održivi i klimatski neutralan razvoj, odnosno razvoj poduprt digitalnim tehnologijama. Potrebna nam je Europska unija s kojom se svi možemo poistovjetiti znajući sa sigurnošću da smo učinili sve što možemo u korist budućih naraštaja. Zajedno to možemo postići. Konferencija o budućnosti Europe bit će prilika da otvoreno razgovaramo o Europskoj uniji i da saslušamo naše građane, posebno mlade. Ona otvara prostor za dijalog, razgovor i raspravu o tome što očekujemo od Europske unije sutra i kako možemo pridonijeti danas.
A kad smo već kod Europe i Europske unije, predsjednik Republike Hrvatske komentirao je danas i žučnu reakciju srbijanskih vlasti na pojačan angažman Hrvatske vojske u okviru mirovne misije na Kosovu, postavivši pitanje koliko je iskrena proeuropska orijentacija tamošnjih vlasti. Za Aleksandra Vučića rekao je da, iako nema formalnih ovlasti, u praksi je gospodar Srbije. Pa ja sam predsjednik Republike koji je izabran na isti način kao i on, ali moje ovlasti su taman toliko koliko trebaju biti, ne velike. On je gospodar države. Jedna država koja nije uspješna, koja ne zna šta bi sa sobom, koja ne zna bili u Europsku uniju, ne bi, jer oni sve rade da ne uđu u Europsku uniju, kao pregovaraju. I to je naprosto zaluđivanje. Jedna vrsta stonewallinga, mislim, gdje ti, u komunikaciji s Hrvatskom ja ne držim puno do toga sad da se našto nešto poštuje, da smo mi jako važni, ali mi nismo u ravnopravnom položaju. Mi smo članice Europske unije, oni nisu. I ako žele ući, moramo razgovarati. Dakle, nama nije padalo na pamet da se tako bezobrazno i drsko ophodimo sa državama, sa Slovenijom koja je manja od Hrvatske, ali bila članica Europske unije. Ne? Dakle, mi nismo u istom položaju. Ja ne želim te položaje koristiti za ucjenjivanje, ali imam dojam da na drugoj strani uopće ne postoji stvarna ambicija da Srbija za 15 godina uđe u Europsku uniju. To je možda zato što bi svi koji sad vlade u Srbiji morali tražiti domovinu negdje drugdje. Čelnici Europske unije danas su na neformalnom sastanku u portugalskom Portu na forumu nazvanom Social Summit tražili odgovor na rastuće siromaštvo i nove pritiske koje pandemijska kriza stavlja pred najslabije i najranjivije u europskom društvu. Predviđen je i sastanak na vrhu sa čelnicima Indije i nastavak suradnje kako bi se zajedno pokušale prevladati tragične posljedice pandemije u toj državi. Uoči početka konferencije o budućnosti Europe, o tome je uzostalo za točku na tjedan Nataše Božić govorila i potpredsjednica Europske komisije Dubravka Šuica. Ja sam uvjerena da Europa ima snage. Odgovorit ću vam na način da sam sigurna da mi kao mala Hrvatska ili neke druge zemlje ne bi bili u stanju tako brzo u roku 10 mjeseci od izbijanja pandemije otkriti cjepivo i proizvesti ga u tolikim količinama. Stoga je tu bila neophodna pomoć Europske unije i Europska komisija je tu išla iznad svojih nadležnosti, jer vi znate da je zdravlje nadležnost zemalja članica i ovoga puta smo išli iznad toga samo kako bismo pomogli, kako bismo ne samo kad se radi o cijepljenju, nego kad se radi i o onim zelenim linijama gdje prolaz robe bio omogućen među država članica i gdje smo na toj solidarnosti definitivno radili. Cijeli intervju sa gospođom Šuicom pogledajte sutra u točki na tjedan, a mi o susretu u Portu i onome što se nakon njega mijenja ili ne mijenja razgovaramo sa gostom Dnevnika, to je Zdenko Babić, profesor Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobar vam dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala na pozivu. Neformalni summit završio je i deklaracijom u kojem čelnici Europske unije tvrde da su predani borbi protiv siromaštva, no koliko su oni iskreni u tome i koliko su socijalna pitanja, stup socijalnih prava u fokusu su europskim liderima? Pa u svakom slučaju važno je da su se europski lideri usuglasili oko izjave, da su je potpisali, a socijalna pitanja ja bih rekao da su važna zapravo Europskoj uniji, jer u nizu strateških dokumenata zadnjih desetljeća su negdje u vrhu prioriteta i borba protiv siromaštva, socijalne isključenosti. To su uvijek važni ciljevi, isto tako podizanje zaposlenosti, socijalno uključivanje, pitanja isto tako uključivanja, boljeg uključivanja mladih, brojna druga socijalna pitanja. Tako da s te strane bi se moglo reći da ta socijalna pitanja su važna. Postoje i također instrumenti financiranja, ali Europski socijalni fond koji financiraju mjere u zemljama članicama u tom sektoru. Ali možda sa druge strane u ovom funkcioniranju europskog semestra se može dobiti dojam da ipak ekonomska pitanja imaju veću snagu. I u tom smislu, recimo, samo sjetimo se procedure prekomjernog deficita, prati se puno više
fiskalna održivost i makroekonomska stabilnost u zemljama članicama nego sama socijalna pitanja. Moglo bi se tako reći. Međutim, i socijalna pitanja su važna, visoko su na listi prioriteta. Za vjerovati je da će Europski stup socijalnih prava, pa i sama ova deklaracija, također u budućnosti doprinijeti još većem jačanju solidarnosti. Čini mi se da je upravo i to pitanje kako otići dalje od deklaracije, jer i medijsku pozornost možda jučer najviše plijenilo inzistiranje Mađarske i Poljske da se izbjegne riječ rodna ravnopravnost, pa se umjesto toga govori o smanjenju rodnih razlika, odnosno nepravdi, kao da nikako da se napravi onaj korak dalje prema meritumu. Što vas najviše veseli u ovoj deklaraciji, a što, čega nema, voljeli biste možda da ima? Pa mislim, razlike između zemalja članica su vrlo velike, ali u svakom pogledu, i one su velike u ekonomskom pogledu, u socijalnom pogledu, u vrijednosnom pogledu isto tako postoje razmimoilaženja. Ova deklaracija na neki način, ja sam je pročitao, zapravo ona velikim dijelom ponavlja sve one strateške orijentacije u ovom socijalnom području unutar Europske unije i dobro adresira ključne europske probleme. Tako da to je moj temeljni dojam. I naravno da je ona važna i Europski stup socijalnih prava je važan u tom smislu zbog toga što ciljevi koji su tamo postavljeni isto tako se reflektiraju onda na nacionalne razine i oni će biti temelj zapravo za povlačenje sredstava iz Europskog socijalnog fonda. Možda se građanima iz drugih fondova čini malo to sve skupa daleko, ali recimo evo da malo to približimo konkretno, recimo i u prethodnom periodu recimo ovaj projekt Zaželi u Hrvatskoj je imao dosta pozitivne učinke. Zaposlen je veliki broj nezaposlenih žena koji su pomagali starim osobama koji žive u svojim kućanstvima, tako da u Slavoniji recimo je taj projekt imao vrlo dobre pozitivne učinke, a financiranje iz Europskog socijalnog fonda. Ima niz takvih projekata koji konkretno u Hrvatskoj pozitivno doprinose životu hrvatskih stanovnika. Kad promatrate i ovu deklaraciju, kao što ste sami rekli, gotovo pa lista lijepih želja i nabrajanje svih rizičnih skupina od radnika koji na tržištu rada s obzirom na dramatične promjene potencijalno mogu doći u nepovoljnu situaciju preko ranjivih skupina, bilo da je tu riječ o rodnoj neravnopravnosti ili da je riječ o energetskom siromaštvu ili da je riječ o siromaštvu djece. Kad to sve spustimo na hrvatsku razinu, koje su to najranjivije skupine u Hrvatskoj, koji su to najveći problemi u Hrvatskoj? Da, to je sad jedno dosta složeno pitanje za ovako malo vremena koje nam je na raspolaganju. Međutim, definitivno bi na prvom mjestu istaknuo demografsku problematiku za koju isto tako dijelom su važni doprinosi iz obiteljske politike, jer mjere obiteljske politike u tom smislu Hrvatska sigurno treba adekvatnije. Također relativno niske socijalne naknade koje su ostale na niskoj razini godinama se nisu povećavale, kao što je zajamčena minimalna naknada, u dijelu vezano naknade za obiteljske naknade, dječji doplatak recimo, ostaje prilično nizak i nije se mijenjao od 2007. godine, zajamčena minimalna naknada od 2014. godine, tako da ovaj skupine sigurno su siromašne osobe u riziku siromaštva, socijalne isključenosti, također ovaj dio vezan uz obiteljsku problematiku. Sigurno će na ta pitanja treba staviti veće naglaske naravno na obnovu poslije potresa, ljude koji su pogođeni tom nepogodom. Koliko u čitavoj toj priči dodatni katalizator nevolje je sama pandemija? Čini mi se, recimo, dosta se govorilo i dosta i vaše kolegice sa fakulteta inzistiraju i na pitanju položaja djece koje dolaze iz najsiromašnijih obitelji, a koja su sada još dodatno u teškoj poziciji odnosu na svoje vršnjake ili kolege iz razreda u vrijeme kada bi njihovo obrazovanje uz ostalo trebalo ovisiti o kvalitetnoj internet vezi, pa do pitanja čak i onakvih temeljnih kao što je pitanje toplog obroka svaki dan.
Da, to je zasigurno. Pandemija, vlada u pandemiji, naša vlada je bila fokusirana na zdravstveni sektor i na zaštitu radnih mjesta. I za ta dva, ajmo reći, sustava je izdvojila velika sredstva i mogli bi iznijeti ocjenu da je bila uspješna u zaštiti radnih mjesta. Ali s druge strane, i brojne druge europske zemlje su isto imale mjere za zaštitu radnih mjesta, ali su isto tako unapređivale ove neke socijalne naknade. Jel, to je na neki način u Hrvatskoj ovoj pandemiji izostalo, pa i onda ova pitanja isto tako vezana uz siromaštvo, jer cijeli sam u pandemiji, na primjer, ovo učenje online nastava, ako obitelj ima više djece i ako potrebno je imati veći broj laptopa u kući, tako da, recimo, moglo se na taj način možda isto tako razmišljati o tim potrebnim mjerama koje su izostale, ili ove mjere jednokratnih naknada. Vidimo da sad umirovljenici će dobiti taj COVID dodatak, ali pitanje u Hrvatskoj, što je za pozdraviti svakako, ali pitanje što je sa ovim skupinama koje su siromašne, socijalno isključene, pa i one isto tako zaslužuju jedan takav dodatak, ili nezaposlene osobe. Brojne zemlje su fleksibilizirale uvjete za pristup naknadi za nezaposlenost ili su povećavale sam iznos naknade za nezaposlenost. Tako da u tom dijelu u Hrvatskoj, znači, ova zaštita radnih mjesta bila je, usudio bi se ocijeniti, relativno dobra i taj dio politike bio jako dobar, uspješan, mogli bi reći, ali ovaj dio vezan uz same socijalne naknade, tu nije bilo unapređenja, a vjerujem možda i ti fiskalni kapaciteti također su ograničeni. Svi se nadamo da nakon što sad ova pandemija ide, nadamo se svi skupa kraju, da će i fokus vlade ići više prema ovoj pitanjima demografije, koja u jednom trenutku vlada je bila, unaprijedila je rodiljne i porodiljne naknade, i onda negdje kad je došla pandemija, čini se da je fokus prebačen na drugu stranu. Tako da vjerujem mnogi će reći da su mnogi fokusi zapravo prestali funkcionirati tog trenutka. Profesore Babiću, uz nadu da će pitanje socijalnih prava i socijalne uključivosti otići sada dalje nakon ove lijepe deklaracije sporta, hvala vam na sudjelovanju u našem dnevniku. Hvala vam na pozivu. Kad je riječ o pravima djece, jedina prava poruka vlade bila bi osnovati ministarstvo za djecu i posebno obiteljske sudove. Mišljenje je to udruge za potporu posvajanju Adopta, čija je direktorica razvoja za Novi dan N1 televizije govorila o najavljenim izmjenama zakona o udomiteljstvu. Djeca čekaju godinama, dočekaju punoljetnost u institucijama, prođu kroz ruke mnogih odgajatelja, a istraživanja pokazuju da negativne efekte na psihofizički razvoj djeteta koje odrasta u institucijama ne treba puno tražiti. Sve reforme do sad bile su kratkog daha, kažu Adopti. Naglasak promjena koje očekuju je pravosuđe koje u ovim slučajevima djeluje sporo i prenormirano. Godinama, barem 15 godina slušamo, a iz nekakve stručne baze se borimo za osnivanje posebnog obiteljskog suda u kojem bi zapravo zamišljamo da se konačno dogodi da ti suci budu specijalizirani, da u toj specijalizaciji primjerice imaju i obavezan dio specijalizacije da provedu određeno vrijeme, prođu kroz te institucije, da zapravo stvarno vide što to znači kada dijete 3 ili 5 ili 10 godina živi u svom sustavu. Ja ću vam samo reći jedan primjer od prije 20-ak godina. Dijete koje je završilo se godinu dana u jednom domu, do 18 godina je promijenilo 5 domova. Njegov otac je završio u zatvoru na 7-8 godina zato što je ubio njegovu majku. Mislim, već sami ti podaci vam govore da je, ko je tu više kažnjen. Nakon što je toj otac izašao iz zatvora prije punoljetnosti njegovog sina, koji je cijelo djetinjstvo proveo u domu, njemu nije oduzeta roditeljska skrb. Predsjednik Republike danas je ponovio seriju kritika na rad javne televizije, prozivajući ih ponovno za pristranost. Uzvratili su mu ministrica kulture, ali i premijer Plenković.
Javni medij se pretvorio, i to već neko vrijeme, u jedan obiteljsko-politički kombinat bivših partijaša, komitetlija, udbaša, šta ti ja znam koga sve ne. To je činjenica, dakle, za to se plaća mjesečna pristojba, to je harač. Ono gdje je HTV, HRT toksičan, dakle kao radioaktivni cezi koji rastura kosti, to je politički program. I taj program u stvari oni uopće ne bi trebali raditi, jer mi ne živimo u vrijeme Brijunskog plenuma ili druga Tita da mi netko mora govoriti šta se danas dogodilo u Đakovu. Ovo je sad klika, dakle, to je tako jasno. I govorimo o političkom programu, a bilo bi interesantno vidjeti i financije. Dakle, na šta se troši taj novac, zašto nema vrhunskih proizvoda? Oni upravljaju se preko milijardu kuna godišnje, ljudi moji. To je skoro kao vojni budžet. A je li kombinat naručio pitanje preko Plenkovića na koje on nije stigao odgovoriti? Koja je to moja odgovornost? To što je, mislim, ono, financijski stabilizirano, što nije bilo uplitanja politike, što se u političkom programu udaralo po mojoj vladi šakama po očima, je, to je moja odgovornost. Dakle, to je bilo neusporedivo. Potjerali su sve što valja, skoro sve što valja s te televizije. Bila sam državna tajnica kada smo donosili zakon o HRT-u 2009. i 10. godine, uspostavili jedan vrlo transparentan demokratski sustav odabira vodstva. Gospodin Milanović kao tadašnji premijer sa svojom većinom promijenio je taj zakon. Zato sam jučer i rekla da je zaista zadnji koji bi trebao govoriti o načinu izbora. Upravo zato što je HRT prošao kroz nekoliko kriza upravljanja, mi smo se odlučili dati podršku da se situacija na Hrvatskoj radioteleviziji stabilizira u prvom redu što se tiče poslovanja. Izvještaj o radu Hrvatske radiotelevizije svake godine dolaze u Sabor, dostupni su širokoj javnosti, vidi se na što se troše sredstva i, kao što sam rekla, svatko koji ima neku zamjerku na nešto konkretno, naravno da je slobodan i pozvan na to reagirati. Međutim, neprimjereno je etiketirati bez iznošenja argumenata. Ja sam očekivao da će ga i Hrvatska radio televizija i novinari koji su zaposlenici te televizije, inače su vrlo brzi na prijavljivanju Europskoj federaciji novinara, promptno reagirati i tražiti neku zaštitu, kao što su to inače ranije znali raditi, osuditi takav čin. To još nije viđeno, ja moram priznati, takvo jedno političko divljaštvo i primitivizam prema medijima je jedna nova dimenzija o kojoj trebamo govoriti. I vrijeme je za vrijeme. I bilo je to sve u ovom dnevniku. Želimo vam ugodan ostatak večeri. Sve najnovije informacije dalje pratite na našem web portalu. U fokusu je ostalo i dalje rasprava Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića o stanju na HRT-u, ali i o načinu na koji se ta rasprava vodi. U ime cijele ekipe Dnevnika, hvala na pozornosti. Doviđenja.